الله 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 بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. Vjernik je dužan da čini dobra djela, jer su dobra djela zalog na osnovu kojih će ući u džennet Allahovu milošću. Iz toga vjernik treba nastojati da popravi svoja djela maksimalno i da njegova djela iz dana u dan bivaju bolja i ljepša i vrijednija. Naročito u ovom plemenitom mjesecu, mjesecu Ramazanu, kada uzvišeni Allah nagrađuje svoje robove i kada su vrata njegove milosti otvorena i mjesec Ramazan je znači idealna prilika da čovjek popravi svoj odnos sa svojim gospodarom Azzawajal. Pa se čovjek treba potruditi da uradi što više dobrih djela i da ta djela budu radi uzvišenog Allaha i da budu sukladna sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallame. Jer uzvišeni Allah neće primiti djela od robova osim ako budu ispunjavala ova dva uvjeta. Da budu samo radi Allaha, i to se tiče čovjekovog srca, i da budu sukladna sunnetu poslanika, a to je znači da forma tih dijela bude onako kako je činio poslanik. Pa smo time upotpunili i formu i suštinu. Međutim, kada čovjek uradi dobro djelo, koje nije teško uraditi, dobro djelo može se učiniti. Ali ono što je teže od samog činjenja dobrog djela jeste da čovjek sačuva to dobro djelo, da ga ne uništi, da ga ne upropasti. A može ga uništiti tako što će sebi umisliti da su njegova djela idealna i da je on idealan. I da ono što on čini ne može niko drugi. I to se zove uđb ili samo dopadanje. Čovjek se dopadne samome sebi. Njegova djela mu se dopadnu i smatra da je on nedostižan. I tako ne vidi sam sebi mahane i ne vidi greške. Poslanik Islama, Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kaže u jednom hadisu: kada vi ne biste griješili, ja bi se, kaže, bojao nečega što je po vas opasnije od samog griješenja. Kaže, el uđbu, el uđb, samo dopadanje, samo dopadanje. Jer čovjek koji griješi, on će neminovno pokajati se zbog grijeha koje čini. Znajući, znači, da je to grije. Ali kada čovjek upadne u samo dopadanje, on se tada neće pokajati. Jer on sebe vidi nepogrešivim, nedodirivim, nedostižnim i nakon toga nema potrebe, znači, da se kaje. A u stvari upao je u jedan od najvećih grijeha. Pa je samo dopadanje pogubno po čovjeka i pogubno po njegova djela. I onaj ko upadne u samo dopadanje, on nije ostvario riječi ijake nabudu wa ijake nestain. Onaj ko ne čini nešto radi Allaha, znači pretvara se, ima pri njemu rija, pretvara se u svojim ibadetima, on nije ostvario ijake nabud, samo tebe obožavamo. Jer to nije iskreno. A onaj ko upadne u samodopadanje, on nije ostvario značenje riječi o ijake nesta'in i od tebe pomoć tražimo. Jer on ne traži pomoć od uzvišenog Allaha, on se smatra neovisnim. On vidi, znači, sebe i svoja djela nedostižnim. Pa je na takav način upropastio sebe i upropastio svoja djela. Pa je čovjeku dužnost kada učini dobro djelo, da ga analizira, da vidi gdje je greška i gdje je propust u tom dijelu i kako ga može popraviti, kako ga može utegnuti, kako ga može dotjerati. Jer ne postoji čovjek da može učiniti idealno dijelo da nakon toga nema boljeg. Jer čovjek po prirodi svojoj nije idealan, pa i sve što čini nije znači idealno, nego je uvijek podložno kritici, podložno je znači poboljšavanjima, promjenama i slično tome. Pa je čovjek u dužnost da kada učini određeno dijelo, da ga
ne vidi idealnim, već da ga uvijek vidi krnjavim i onda će mu to biti motiv, tako će imati žara i volje da popravlja dotično djelo, a neće nikako znači smatrati da je to djelo potpunjeno, sa svih aspekata posmatrano i nakon toga se zadovolji onim što ima, a možda mu to kao takvo neće biti primljeno kod uzvišenog gospodara za ođel. Molim stvoritelja svevišnjeg da primi naša djela, da nas proživi u društvu poslanika, iskrenih, dobrih i šehida, a divni su oni društvo. Allahu Teala alem, wa sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahu, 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 Allahu.